Dodjela nagrada i otvorenje izložbe 6. ekstempore slikarstva za djecu u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Università Popolare Aperta Vodnjan Dignano održani su danas u Palači Bradamante u Vodnjanu. I ove godine na tradicionalnom 6. ekstempore ovdje u Vodnjanu sudjelovala su djeca predškolske i školske dobi. Ormai è una manifestazione tradizionale che si svolge nell'ambito della settimana. To je već jedna tradicionalna manifestacija koju organiziramo u sklopu dječjeg tjedna. Mi kao Pučko otvoreno učilište organiziramo ovu umjetničku manifestaciju za svu djecu od 1. do 4. razreda osnovne škole, te za predškolsku djecu vodnjanskog područja. Tako u njoj sudjeluju institucije iz Galižane, Peroja i Vodnjana. Ove godine sudjelovalo je gotovo 400 djece i mogu reći da su bila vođena maestralno od strane svojih odgajateljica i nastavnica. Bez njih ovi rezultati bili bi nemogući. Ovogodišnja tema bili su nekadašnji prozori. Dobitnici nagrada u kategoriji djeca predškolske dobi su: prva nagrada Beatrice Blarežina, dječji vrtić Petar Pan, područni odjel Galižana, skupina Delfini. Druga nagrada Nina Silić, dječji vrtić Zvončica, skupina Zmajići. Treća nagrada Filip Samardžija, dječji vrtić Petar Pan, područni odjel Peroj, skupina Lavići. A dobitnici nagrada u kategoriji djeca školske dobi su: prva nagrada Tomas Leonardelli, osnovna škola Giuseppina Martinucci, područna škola Galižana, talijansko odjeljenje, prvi razred. Druga nagrada Vili Smolek, osnovna škola Vodnjan, hrvatsko odjeljenje, prvi razred. A treća nagrada išla je Ani Samardžija, osnovna škola Fažana, područni odjel Peroj, drugi razred. Čestitkama se pridružila i zamjenica gradonačelnika Vodnjana Dirijana Del Caro Hrelja. Dobitnicima je ravnatelj podijelio diplome te prigodne darove, a svakoj skupini i razredu su također podijeljeni prigodni darovi, na veliko veselje prisutnih. Najbolje radove ove godine izabrao žiri u sastavu Morena Smoljan Makragić, Elena Vitasović i Germano Fioranti.